U četvrtak u Briselu će se održati izvanredni samit čelnika Europske unije koji je zapravo nastavak onog samita u prosincu koji je imao i neke važne i dobre odluke. Međutim, nije donesena odluka o pomoći Ukrajini koja je u ovom trenutku nužna i izuzetno važna. U studiju mi se pridružio Miro Kovač, saborski zastupnik, bivši ministar vanjskih poslova. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Uoči ove naše glavne teme, htjela bih samo da kratko prokomentiramo i događaje na Bliskom istoku. Nakon činjenice da su tri američka vojnika ubijena u Jordanu blizu granice sa Sirijom, oči svijeta uprte su u Washington, što će odlučiti Joe Biden. Za sada imamo informacije da ta odluka, odnosno taj odgovor mora biti dovoljno snažan, ali opet da se izbjegne neka dugotrajnija i ozbiljnija konfrontacija s Iranom. Što možemo očekivati? Znači, imamo tu sad dvostruku motivaciju Joe Bidena. S jedne strane mora pokazati mišiće zbog tih napada koji se događaju na američke vojnike na području Srednjega i Bliskog istoka. Znači, glavna sila svijeta mora pokazati da se to s njom ne smije raditi, znači da se to kažnjava. On će to učiniti. Znači, da će doći do targetiranih, pomno promišljenih udara. A s druge strane, mora pokazati i snagu kao kandidat za predsjednika Republike, znači SAD-a, i pokazati pred domaćom javnošću, treba pokazati da je on, da se može s time nositi, da on lider, da on snažan i da može parirati Donaldu Trumpu. Da, znači, imamo tu dvostruku motivaciju, znači on mora djelovati. Koliko će to daleko ići, ja ne znam. Pretpostavljam da će se ipak ići na jedan udar koji neće izazvati eskalaciju i jednu reakciju Irana. Da, na tom području nastoje se svakako izbjeći eskalacija, međutim, kao što ste rekli, nekog odgovora mora biti. Ovo je bio poprilično jak udar na SAD. Jak udar, kažemo, Amerikanci moraju pokazati da su gazde, da su prva sila na svijetu. Na kraju krajeva oni su sve prisutni u tom dijelu svijeta i moraju reagirati. Znači, oni su na to prinuđeni. Oni u biti možda ne bi ni htjeli, ali moraju. Da se vratimo na ovo što se događa u Europi. U četvrtak, dakle, izvanredni summit. Viktor Orban nalazi se pred odlukom koju će morati donijeti, poduprijeti ili ne poduprijeti paket pomoći za Ukrajinu. Vaša neka predviđanja? Viktor Orban je čovjek koji je pragmatičan, koji zna ići jako daleko, ali kad vidi da ostaje sam, da ostaje sam na svijetu, Viktor sam na svijetu, taj film se ipak neće gledati, to je moj dojam. Poznavajući ga, poznavajući njegovo djelovanje, na kraju krajeva, evo, bio je i na posljednjem ispraćaju Jacques Delorsu, bio je u Elizejskoj palači, ja nisam bio na tom, na tom skupu. Na odnose francuska diplomacija jako trudio. Ali je, koliko sam čuo, ali on na tom, na tom sastanku, na tom ručku nakon posljednjeg ispraćaja, mu je dao Macron mogućnost da on iz svoje perspektive ispriča kako je doživio tranziciju s komunizma u liberalnu višestranačku demokraciju. Tako da pred ostalim gostima, uzvanicima iz Europske unije. Tako da pokazuju jednu fleksibilnost. Prvog sada Mađari preuzimaju predsjedanje Europskom unijom. Bilo bi zaista i njemu jako teško biti uvjerljivi predsjednik Vijeća Europske unije ako će sad ići totalno radikalizirati svoj stav. Moja pretpostavka da će doći do nekog kompromisa. On je već naznačio da je spreman na kompromis posle svog ministra vanjskih poslova Sijarta u Ukrajinu. Sastao se s kolegom Kulebom, govorili su o sastanku mogućem njega i Zelenskog, Orbana i Zelenskog u bliskoj budućnosti i to je jedan signal. Govori se o Mađarima, mađarskim vojnicima, znači pripadnici mađarske manjine u Ukrajini koji se bore na strani Ukrajine protiv Rusa koji su napali Ukrajinu. Tako da ja ipak predviđam, poznavajući Orbana i malo je taj njegov pragmatizam, da će doći do jednog kompromisa. Nakon što isposluje novi paket koji Europska unija treba otpustiti njima. Znači, on želi novce, želi te novce i on ih može samo dobiti ako pokaže sada spremno sa kompromis. Već je bio kompromis prije nekoliko dana kad je rekao prije 10-15 dana, čini mi se da je on spreman da ide, da se ide na tranče, na 4 tranče. Svake godine se ponovno razmatra mogućnost ili poduljenja
te pomoći Ukrajini. Ali gledajte, Ukrajina, kad govorimo o Ukrajini, zaboravljamo vrlo često kad o njoj govorimo, ne samo da je napadnuta od Ruske federacije, nego ona jest i bila prije agresije Ruske federacije. Kad gledamo brojeve, kad gledamo pokazatelje ekonomske, najsiromašnija zemlja u Europi. I njoj će trebati dugoročno pomagati. To je snažan argument i ja pretpostavljam da će Viktor Orban na kraju ipak sebe tu predstaviti kao malog pobjednika, ali da će popustiti da se ta pomoć na kraju odluči isplatiti Ukrajincima. Ako kojim slučajem do toga ne dođe, sada je pitanje koliko se to samo stavlja na stol kao prijetnja, koliko kao realna mogućnost. Je li realno da ostatak EU posegne za onom najkritičnijom ili najstrožom kaznom, a to je oduzimanje prava glasa? Ne vjerujem da će biti moguće tek tako taj mehanizam aktivirati. Na kraju krajeva tu su i Slovaci, mislim na Fica. Znači, misli da je izvjesno da bi on na to pristao. Mislite da bi on bio taj koji bi u tom slučaju svakako stao uz Mađare? On će stati uz Mađare, to je moj dojam. I niko to u biti ne želi da dođe do tako scenarija. Treba doći jednog kompromisa. Ono u čemu Europska unija u biti se najviše pokazala u zadnjih, otkad postoji, je li europski integracijski proces. Znači, Europska unija, to je prije toga Europska zajednica, to je umijeće kompromisa. I do njega će doći. Ali ipak čini se da u zadnje vrijeme, zadnje godina se uglavnom radi o kompromisima prema Mađarskoj. Je li Mađarska zaista taj glavni problem Europske unije ili nešto što toliko iskače? Uvijek je bilo zločeste djece pod navodnicima. Ljudi zaboravljaju vrlo brzo. Sjećamo se, ja se ne sjećam, ali znamo to iz udžbenika povijesnih, kako je recimo De Gaulle. De Gaulle je blokirao priključenje Velike Britanije Europskoj uniji. I tek nakon njegovog odlaska sa scene političke u Francuskoj, kad je došao Pompidou, njegov nasljednik, su onda Francuzi promijenili kurs i pripustili Britance. Mađari trenutno imaju mogućnost utjecati na te procese da blokiraju u nekim situacijama, ali neće moći ići do kraja. Jer će oni doći u situaciju da budu kompletno izolirani i sad predstoji i predsjedanje Mađarske Europskom unijom, Vijećem Europske unije, znači mi se to vjerojatno. Doći do kompromisa. Zanimljiva je bila ova situacija gdje je Charles Michel prvo najavio odlazak sa mjesta predsjednika vijeća. Tada su se otvarala brojna pitanja, to se dogodilo prvi put u povijesti. Najavio je to zbog odlaska kandidirati se za Europski parlament. Što će se u tom slučaju napraviti, kako će se ta rupa popuniti, kako će Europska unija gledati na to da je to u vrijeme kada Orban predsjedava. Međutim, na kraju se ipak predomislio. Pa i zbog toga. Jer u biti ništa o tom ne bi bilo strašno da ne postoji slika koja se proizvodi u jednom velikom dijelu europskih javnosti, država članica Europske unije, da to govorim u množini, da se radi o nekakvom monstrumu Viktoru Orbanu. Ja ne mislim da on nekakav veliki monstrum, kažem, zna pokazati fleksibilnost i otvornost, kao u slučaju, rekao sam sad, i Jacques Delors, koji bi bio lijevi katolik, on je bio desni socijalist, znači on je bio katolik, ali član Mitteranove kompozicije, koji je bio socijalist. I da bi se izbjeglo da monstrum, kako ga vole predstavljati, ne bi slučajno obnašao i ad interim dužnost Šela Mišela, izvršen pritisak na Mišela, dosta je velika kritika, i u samoj Belgiji, i onda odlučio je ne biti kandidat na europskim izborima. Spomenuli ste De Gaulle, imali smo nedavno i obljetnicu Elizejskog ugovora. Što se vama čini, je li ta francusko-njemačka okosnica ili sidrište, kako ju je Angela Merkel voljela nazivati, još uvijek temelj donošenja odluka u Europskoj uniji? Francusko-njemački, njemačko-francski blok, kako god to želimo definirati, je kičma Europske unije. Naravno da Poljaci žele da se to promijeni na način da postoji triumvirat, da to bude zajedno s njima okosnica. Međutim, realno ostane ta okosnica njemačko-francuska. Oni su jedni na druge osuđeni.
Nema tu puno ljubavi, ima puno pragmatizma. Tako je to bilo i između Schrödera i Chiraca. Sjećamo se kako je to bilo kada je došao Schröder na vlast 1998. godine. On je htio pod svaku cijenu promijeniti kurs i ići u suradnju privilegiranu s Englezima, sa Britancima, sa Tonyjem Blairom. Na kraju je ipak morao promijeniti kurs i okrenuti se Francuzima. Znači, Francuzi i Njemci su osuđeni na suradnju. Kada bi se dogodilo, znači, sve dok postoji ovakav integracijski proces, znači, proces europske integracije u jednini, ne volim to što, od početka mi govorimo u množini, posebno europski integracijski proces, sve do tad će to biti kičma Europske unije. Dođe li, što ne očekujem, što ne vidim, do razaranja toga procesa, do dezintegracije, onda se stvari mijenjaju. Ali ovako, to ostaje kičma Europske unije. Njemci moraju surađivati s Francuzima, što god misli o njima, a Francuzi moraju surađivati s Njemcima, što god mislili o njima. Sad vi što događa u Francuskoj sa gospođom Le Pen? Pa ona je postala mainstream. I kada bi se dogodila ta mainstreamizacija, pod navodnicima, neologizam, sa AfD-om, koji još nije niti ga vidjeno na vlasti u bliskoj budućnosti. Ali ima dobar postotak. I onda bi i oni morali surađivati. Zašto? Jer su te snage dubinske toliko snažne da su lideri tih država osuđeni na suradnju. Oni su osuđeni na suradnju jer je takav kontekst. Ima li u tim liderima snage? Danas kada govorimo o Njemačkoj i Francuskoj, u Francuskoj su bile dosta oštre reakcije liberalnih stranaka na relativno oštar paket zakona koji se tiču migracija. Vidjelo se tu da Macron udara na Marine Le Pen. U Njemačkoj imamo prosvjede, s druge strane protiv AfD-a, nakon što su se otkrile neke stvari kako su se sastajali i kakav je njihov plan za Njemačku. Znači, dinamika je dosta izražena u obje države. Ja bih to rekao ovako, malo ovako plastično, možda neće biti mnogima to drago čuti, ali koristit ću te riječi. U Njemačku, u Francuskoj ima ljudi i u višim slojevima, znači mislećim slojevima, koji razmišljaju da treba doći do promjena načina razmišljanja u strateškom smislu, ali ja konstatiram da se radi o nekoj vrsti zadovoljstva sa stanjem samo uškopljenosti. I u Francuskoj i u Njemačkoj. Znači, mi nemamo ofenzivnu misao koju imaju anglosasi. Znači, u Velikoj Britaniji, u Americi, vi imate ljude, imate centre, imate mislioce, imate aktere koji razmišljaju strateški, koji djeluju strateški, koji imaju jednu tradiciju strateškog promišljanja i djelovanja. Ta tradicija, ona u toj mjeri više ne postoji ni u Njemačkoj, ni u Francuskoj, možda malo više u Francuskoj. Daću samo jedan primjer. Znači, Amerikanci. Amerikanci proučavaju još uvijek vrlo detaljno grčku povijest. Rat između Sparte i Atene. Proučavaju grčke tragedije. Dobro. I način razmišljanja stratega, donositelja odluka. Toga više u Njemačkoj nema. Nema toga ni u Francuskoj. Znači, taj sloj ljudi koji strateški razmišlja, strateški djeluje, on u Njemačkoj, Francuskoj postoji, malo više u Francuskoj nego u Njemačkoj, ali u odnosu na SAD, na Veliku Britaniju, vrlo tanko. Ali dok se to ne promijeni, dok ne počnu Europani ofenzivno razmišljati, razmišljati na način da moraju štititi svoje južno susjedstvo, svoje istočno susjedstvo, da postoji europska monodoktrina u suradnji sa SAD-om, da Europa mora sebe emancipirati, da Europa mora reći ako dođe Trump, to uopće nije tako loše. Prvo, neće moći puno promijeniti radikalno, neće moći zbog svoga društva, postoje razne barijere, a druga stvar, napokon će Europa imati za sebe izliku da mora sebe naoružati i da mora imati svoju snagu djelovanja koju će poslati negdje u svijetu da bi zaštitila sebe i osigurala dugoročnu stabilnost na svome kontinentu. Toga uopće nema, a do toga mora doći. Kao wake up call. Wake up call. Po drugi put. Dobro, da se vratimo još malo na situaciju u Ukrajini. U ovome trenutku kažu analitičari i vojni i politički da se radi o nekoj vrsti zamrznutog sukoba. Procjenjujete li da se nešto bitno može dogoditi u idućem razdoblju? Čini se da je ključno sad nekako to naoružanje. Hoće li ga biti dovoljno za Ukrajinu?
Kako sad stvari stoje, zaista, kako ste rekli, radi se o zamrznutom konfliktu, nema tu nekih velikih proboja. Sad su Rusi u zadnjih nekoliko dana uspjeli na nekoliko frontova napraviti male pomak, nisu tu neki veliki pomak, znači osvoji se pod navodnicima neko selo, jel? Onda je to velika vijest. Jel? Znači, Ukrajinci imaju očito, koliko čujem, više vojnika na raspolaganju. Mislim, trenutno u Ukrajini imaju više vojnika od Rusa sa svojim vojnicima na teritoriju Ukrajine. Naravno, Rusi imaju više stanovnika, mogu više mobilizirati, ali trenutno ukrajinska vojska koja se bori sa ruskim snagama u Ukrajini ima više vojnika na raspolaganju. Ukrajinci će izdržati. Neke velike gradove Rusi neće, činim kako sad barem stvari svoje, neće moći zauzeti. Sad je samo pitanje kako će se postaviti Amerikanci prema nastavku toga rata. Hoće li Amerikanci, kao što čujemo i čitamo, pokušati, nastojati Ukrajince uvjeriti da treba ići u pregore s Rusima, jel? Ili će se ohrabrivati dalje Ukrajinci da nastave borbu za oslobađanje svih okupiranih područja. Sad, tu su sad dvije škole mišljenja, razmišljanja. Jedna kaže moramo ići do kraja, a druga kaže idemo sad stati malo na loptu, sebe stabilizirati i onda u drugoj fazi, u bliskoj budućnosti, ići na oslobađanje svih okupiranih teritorija. To je stvar koja se tiče prvenstveno naših ukrajinskih prijatelja, kako će se postaviti, kako oni to žele i naravno hoće li Amerikanci htjeti prihvatiti taj način postupanja. I to onda pratiti. Za kraj samo da se dotaknemo i odluke koja bi trebala uslijediti u ožujku, a tiče se Bosne i Hercegovine, njezine budućnosti, mogućeg otvaranja pregovora. Vidjeli smo i neke diplomatske akcije prošli tjedan, odlazak u Sarajevo. Po vama, je li ta odluka onako blizu da bude prezentirana? Pa, Bosna i Hercegovina je zaslužila dobiti pregovore, ne zato što će ona ispuniti sve kriterije, neće ispuniti sve kriterije do ožujka, kao što nisu ispunili kriterije ni Ukrajinci ni Moldavci. Ali ako su dobili pregovore Moldavci i Ukrajinci, ako su ih dobili, a to su dvije države koje su siromašnije od Bosne i Hercegovine, to isto da kažem vama i gledateljima, znači BiH, tamo su primanja po glavi stanovnika prema kupovnoj moći veća nego u Ukrajini i Moldaviji. Znači, ako su Moldavci i Ukrajinci dobili pregovore, što mi prihvaćamo, smatramo da je to dobro, i ja to tako gledam pozitivno, jel? Onda su to zaslužili i naši prijatelji u Bosni i Hercegovini da dobiju te pregovore. I volio bih da ima što manje sa tih kontroverzi koje se tamo događaju u ovom procesu. Treba iskoristiti tu mogućnost i treba ići i u jednu bolju komunikaciju s Amerikancima na tom planu, da nema nikakvih ili tu većih sukoba, verbalnih. Jel? Sad dolazi, čujem i izaslanik State Departmenta, pomoćnik državnog tajnika O'Brien, dolazi u BiH, dolazi i veleposlanici NATO saveza, jel? Koji su tamo akreditirani u Briselu. Znači, signal teritorijalni integritet BiH, iza toga stojimo. I važna misla, to sam rekao neki dan u jednom društvu, to je moja teza. Sve dok imamo ovakav proces europske integracije, a on će nastaviti postojati, neće biti podjele BiH. Jer to neće dopustiti ni Njemačka, ni Francuska, ni Poljska, ni Italija. A najviše od svih ovih država koje to neće htjeti prihvatiti, to je Hrvatska. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru.